Dragi učenici, lijep pozdrav! Dobrodošli u video lekciju iz likovne umjetnosti. Tema kojom ćemo se danas baviti je apstraktna forma. U ovoj video lekciji moći ćete razlikovati geometrijsku i organičku apstrakciju na dijelima slikarstva, analizirati likovne elemente Kandinskog i Mondriana koristeći likovnu terminologiju, te istražiti utjecaj konteksta na apstraktni pristup formi u dijelima neolitika i 20. stoljeća. Pripremite papir i olovku, tablet ili mobitel kako bi lakše pratili današnju temu. Isto tako, u svakom trenutku možete zaustaviti video lekciju, zapisati bilješke i nastaviti pratiti dalje. Također, trebat će vam i malo mašte, pa krenimo. Pred vama je djelo Vasilija Kandinskog, Akvarel bez imena iz 1910. godine. Vaš zadatak je zabilježiti prvi dojam o djelu. Zašto vam je dovoljna jedna rečenica? Zatim zabilježite ono što vidite, a ovo su pitanja koja će vam pomoći pri analizi. Koje boje upotrebljava umjetnik? Kakvim se linijama koristi? Opišite oblike i njihov raspored. Ovo djelo smatra se jednom od prvih apstraktnih slika. Da bi ga stvorio, autor je koristio akvarel, tintu i olovku. Slika je grafički list malog formata 49,6 x 64,8 cm, čiji sadržaj podsjeća na improvizaciju. Umjetnik je ostavio samo oblik i boju kao sadržaj slike, koristeći potez, gestu i mrlju, i stoga se ne može reći da su u nedostatku radnje njegova djela prazna. Uspostavlja slobodne prostorne odnose koristeći nepravilne kružne plohe, međusobnim preklapanjem oblika mijenjaju se boje, bijela pozadina može se tumačiti kao tišina, jer je Kandinski dešifrirao ovu boju kao izraz tišine. Crvena označava kretanje i tjeskobu na slici, dok plava simbolizira misterij. Žuta kao oznaka zemlje, crna kao znak apokalipse i zelena ravnodušnosti. Nepravilni oblici osmišljeni su kako bi naglasili vrijednost svake boje. Gledajući ovo djelo, čini se kao da je sve nabacano, no Kandinski je dobro znao kako rasporediti boje, oblike i linije. Na emocionalnu reakciju promatrača potaknuo je pri utjecaju različitih boja. Pretraživanjem interneta istražite značenje pojma sinestezija. Na ovoj poveznici pogledajte video i napišite kojoj umjetnosti je blizak način komponiranja slike. Sinestezija se odnosi na fenomen u kojem jedna vrsta osjetilnog iskustva uzrokuje osjećaj druge. Naprimjer, zvonjava saonica mogla bi sugerirati bjelinu snijega. Kandinski je posjedovao sposobnost sinestezije, što je značilo da kada je čuo zvukove vidio je boju, a kada je vidio boju čuo je glazbu. Kako je razmišljao o boji i formi, uključujući i ono što misli kako neke boje zvuče, kao i o tome kako je njegov napor prema apstrakciji bio postizanje slobode izražavanja za koju smatrao da je glazba već postigla. Zatim istražite kako je glazba utjecala na Kandinskijeva djela putem navedene poveznice na tinkling sadržaj. Kandinski je glazbu prikazao bojama i potezima kista. Neki od skladatelja koji su utjecali na njega bili su Wagner, Debussy i Schoenberg. Pojam apstraktno se može odnositi na nešto što zamišljamo i gdje svako od nas može vidjeti nešto drugo. Apstraktno umjetničko djelo teži čistom izražavanju boja, linija, oblika i tematskoj neodređenosti. Organička apstrakcija temelji se na promatranju same prirode i prirodnih tvorevina. Polazi od nove spoznaje o strukturi materije poput otkrića nevidljivog svijeta mikroskopom. A karakteristični su slobodni oblici nalik na organske. Predstavnik organičke apstrakcije bio je već spomenuti Vasilij Kandinski, ruski umjetnik koji u svojim djelima ističe sintezu vizualnog i slušnog,
Ovakav način komponiranja slike blizak je slobodnom komponiranju glazbi. Kandinski je slikao glazbu, čuo je zvukove kao boju, a ta neobična percepcija bila je vodeća snaga u razvoju njegovog umjetničkog stila. U svojim fazama prelazio je s raznih reprezentativnih dijela i njihove božanske simbolike u zanosne i glazbene kompozicije, a kasna geometrijska ostvarenja prožeta su bojom. Njegova umjetnost i ideje nadahnuli su mnoge generacije umjetnika, od učenika u Bauhausu do apstraktnih ekspresionista nakon Drugog svjetskog rata. Slijedi zadatak u kojemu ćete primijeniti već spomenutu maštu. Molim vas, kopirajte ovu poveznicu na vaše računalo, tablet ili mobitel. Zatim pomoću aplikacije Chrome Music Lab, koja nudi simulaciju sinestezije, vizualnog oblika i zvuka, naslikajte vlastito djelo, pri tome koristeći oblike ploha i način komponiranja kao Kandinski. Koje boje uočavate na ovom dijelu Pieta Mondriana? Kakve su to boje? Kakve oblike upotrebljava Mondrian? Kako se koristi linijom? Upravo jedan od predstavnika geometrijske apstrakcije bio je Piet Mondrian, nizozemski umjetnik prepoznatljiv po svojim apstraktnim slikama. Geometrijska apstrakcija je svođenje na geometrijski red i komponiranje geometrijskih likova, ploha, te primjenjivanje boja. Na ovom primjeru koristi osnovne boje, crvenu, žutu i plavu, ali i akromatske boje poput crne i bijele. Pomno je razmišljao kamo postaviti linije, poput ovih koje vidite na dijelu, pri tome koristeći mrežu vodoravnih i okomitih linija. Na ovaj način stvara geometrijske oblike različitih veličina poput kvadrata i pravokutnika. Na sljedećoj poveznici, kroz vježbu u digitalnom alatu Learning Apps, usporedite dijela Mondriana i Kandinskog tako da pridružite opise pripadajućem dijelu. Još jedan zadatak u kojemu ćete preko poveznice poslušati glazbu kojom se inspirirao Mondrian i usporediti s dijelom na ovom slajdu. Navedite koje sličnosti uočavate. Mondrian je strastveno plesao i uživao u brzim plesnim stilovima. Čak je nazvao ovu svoju apstraktnu sliku Broadway Boogie Woogie po popularnom plesu tog vremena. Bila je to jedna od posljednjih slika koje je Piet Mondrian stvorio prije nego što je umro. Na neki način stroga, na drugi kaotična. Slika je istovremeno slika pokreta i slika energije odvedene u mirovanje. Mondrian je ovo smatrao remek dijelom, savršenim izrazom svojih intelektualnih teorija. Pokušavao je stvoriti univerzalni vizualni jezik koji bi mogao apstraktno prenijeti duh modernog doba. Koristio je primarne boje, pravokutnike i kvadrate, koji su manjih dimenzija u odnosu na prethodno djelo, te vodoravne i okomite linije koje više nisu crne boje. Ritam i energiju svog vrtloga na ovom dijelu namjeravao je prikazati na Manhattanu. Njegovo je djelo bilo i kreativno i destruktivno. Cilj mu je bio uništiti umjetnike koji se oslanjaju na figurativne teme, stvarajući stil temeljen na dubljoj istini. Rekao je Mondrian: "Želim pristupiti istini što je bliže moguće i zato apstrahiram sve dok ne postignem temeljnu kvalitetu predmeta." Pokušajte zamisliti kako bi izgledala odjeća na ovoj crno-bijeloj fotografiji. Istražite koje likovne probleme rješava Mondrian u svojim slikama i zašto su Mondrianove kompozicije često reinterpretirane u dijelima drugih umjetnika, osobito u dizajnu.
Zatim pogledajte preko poveznice kako se modni dizajn inspirira Mondrianom. Samo jedan od primjera je jesenska kolekcija iz 1965. godine modnog dizajnera Yves Saint Laurenta, koja je predstavljena haljinama s promjenama u blokovima primarne boje s crnim obrubom nadahnutim Mondrianom. Kolekcija se pokazala toliko popularnom da je inspirirala niz imitacija koje su obuhvatile odjeću od kaputa do čizama. Ovim zadatkom vratimo se u prapovijesno razdoblje, odnosno proučite razdoblje neolitika i objasnite njegovu poveznicu s apstraktnim dijelima 20. stoljeća. Apstraktna forma prisutna je kroz povijest umjetnosti paralelno s figurativnom formom. U neolitiku se javlja i prva pojava apstraktne umjetnosti u obliku ornamenta, oblici koji ne nalikuju ničemu u prirodi, na primjer urezi na posudama, što je izraz pobjede čovjeka nad ovisnosti od prirode. Čini se kako je još prapovijesni čovjek imao potrebu za umjetničkim izražavanjem, pa je svoje uporabne predmete uskoro počeo i ukrašavati badanjem ili urezivanjem različitih oblika. Ti oblici bili su nalik ornamentima koji ne nalikuju ničemu u prirodi, pa se smatra da je to bio početak apstraktne umjetnosti. Riješite dvije vremenske crte u kojima je zadano nekoliko slika istog autora. Jedna poveznica vodi vas do vremenske crte Kandinskog, a druga poveznica do Mondriana. Molim vas, složite kronološki nastanak ovih dijela onako kako ih vidite, tako da krenete od figuracije ka apstrakciji. I na kraju, kroz anketu na ovoj poveznici, vrednujte vaše aktivnosti na satu. Hvala vam na pažnji i doviđenja do našeg sljedećeg druženja.